Karlobag, Ogulin, Karlovac, Virovitica mora da bude naše opredelenje. I to je granica na koju armija mora povući sve svoje trupe. I nije baš neko simpatično mesto, pa idemo za Ogulin, malo se penjemo do Ogulina, idemo do Karlovca, pa ćemo dalje za... Informacija kako se ove snage Jugoslavenske armije i četnici vesele i nude gospodinu Miloševiću Ogulin za rođendan. Međutim, kao što vidite, hvala Bogu, Ogulinci na čelu sa policijskom upravom i ova dva gospodina ovdje i svim građanima općine Ogulin nisu taj poklon dali Miloševiću, a sigurno da ga neće niti dati nikada dok smo mi u Ogulinu svi skupa živi. Od mog srca draga i ljubavi tvoje ima jača ljubav zemlje moje. Sjećaš li se, draga, pričale su kiše, za ljubav se gine, zbog Hrvatske diše. Nadavanje stavi, za mene je spremi. Biće ona opet i sinu pomjeri, kao što je bila mom djedu i meni. Zaboravit na nju. Ljutu travu, na ljutu ranu, da ću, draga, zaboravit na nju.